Lijep pozdrav svima. Dobrodošli na webinar pod nazivom e-twinning u ABC modelima poučavanja, inspiracija za odgojno-obrazovne djelatnike u osnovnim i srednjim školama. Moderatorice webinara Danijela Usmijani i ja, Ana Marketić Sedlar, ugostile smo predavače iz dvije strukovne škole koje će nam približiti e-twinning kroz nastavu struke. Pričat će o primjerima provedenih e-twinningovih projekata kroz nastavu, kao i povezivanje e-twinninga s Erasmusom. Pokazat će i niz aktivnosti kojima se promiče strukovno obrazovanje kroz različite projekte te sudjelovanje u e-twinningovoj zajednici. No, prije nego što damo riječ našim predavačima, podsjetila bih vas kako je s vama podijeljena potpisna lista, pa vas molimo da se potpišete i naravno, reći ćemo nekoliko riječi o samoj Agenciji za mobilnost i program Europske unije, koja nas je okupila i omogućila ovu predivnu suradnju odgojno-obrazovnih djelatnika iz cijele Hrvatske. Pa evo, vjerujem da je većini od vas ova stranica dobro poznata i da ste vrlo često zapravo na ovoj stranici i pronalazite neke motive i neke ideje kako se uključiti aktivno u rad na europskim projektima. Agencija za mobilnost i programe Europske unije pomaže pretvarati dobre ideje u uspješne projekte koji mijenjaju društvo nabolje i zato nas osnažuje u korištenju različitih inicijativa i programa. Nama nekako najpoznatiji je svakako Erasmus Plus, a i sam e-twinning je dio Erasmusa. Erasmus je najveći program za obrazovanje, osposobljavanje mlade i sport koji već evo 35 godina obogaćuje živote svih nas. Mnoštvo je mogućnosti, od mogućnosti za mobilnosti znanstvenika, za istraživanje i inovacije, a svakako pogledajte koliko radite u srednjim školama i programe mladi, u kojima eto i mogu sudjelovati mladi škole, ali mladi koji su eto nešto malo stariji od 13 godina nadalje. Sve vezano uz programe, sve nekakve materijale koje vas podupiru u provedbi, u prijavi i u diseminaciji svih projekata možete naći na službenoj stranici Agencije za mobilnost i programe Europske unije, tako da eto, pozivamo vas da ih posjetite i da svakako nađete i uključite se aktivno u neke od programa i inicijativa. Službena stranica je ampeu.hr. O našoj agenciji vjerujem da puno vas već dosta toga svakako zna. Agencija omogućuje provedbu svih programa i ona je tu kao nekakav dodatni tihi partner koji nas uvijek u svemu podupire i savjetuje i pomaže nam da iskoristimo svoje potencijale pomoću europskih projekata i inicijativa. Ova godina inače je Europska godina vještina. Ove godine Europska komisija je pokrenula mehanizam za poticanje razvoja talenata putem kojeg će pružiti potporu regijama Europske unije koji su pogođeni padom broja radno sposobnog stanovništva kroz u području osposobljavanja, povlačenja i zadržavanja ljudi te razvoja vještina i kompetencija koje su potrebne za suočavanje s posljedicama demografske tranzicije. Više o tim mehanizmima poticanje razvoja talenata i ostale informacije možete pronaći na ovoj stranici naše agencije i svakako vas također pozivamo da se priključite sa svojim događanjima i da posjetite također i stranicu. I zapravo samo kratka rečenica o nama. Naša zadaća kao e-twinning ambasadori je da vam pružamo bezrezervnu podršku i besplatnu podršku, da vas ohrabrujemo, motiviramo i potičemo da iskoristite sve svoje potencijale u okviru zajednice e-twinninga i pri tome smo nepristrani i objektivni i kao što sam već i rekla, u potpunosti smo besplatni za vaše potencijalne nekakve aktivnosti, projekte i mobilnosti slučajno, tako da nas slobodno obratite u slučaju eto, nekakve potrebe edukacije, bilo pojedinaca, bilo kolektiva, vrlo rado ćemo se odazvati. I evo, dolazimo do onog ljepšeg dijela kada dajemo riječ našim gostima. Svakako je da u ovoj godini europskih vještina možemo izvući sve najbolje od naših učenika, a prvi korak je zapravo ohrabriti učenike da pokažu ono u čemu su dobri, vješti i dati im mogućnost da sudjeluju u različitim aktivnostima i e-twinning projekata.
Zato je danas s nama gošća iz Gospodarske škole Varaždin, profesorica Biserka Zajec, koja je inače profesorica engleskog i francuskog jezika i već od 2017. aktivno koristi eTwinningove projekte i eTwinning koordinatori u svojoj školi. Također se bavi poučavanjem holokausta i dobitnice mnogih stipendija u inozemstvu. Kroz projekt nastavu kolegica nastoji potaknuti učenike na kreativnost, samostalnost i kritičko razmišljanje. A kako to radi, evo, reći će nam sama, pa vas molim kolegice da podijelite svoju prezentaciju i predstavite nam aktivnosti koje provodite s učenicima. Dobar dan svima, to je dobro večer. Pozdravljam sve prisutne. Da li me čujete i vidite moju prezentaciju? Sve se vidi. Sve se vidi. Evo, ja ću vam danas ukratko prezentirati tri eTwinning projekta koje sam provela prošle i pretprošle godine sa učenicima smjera hoteljersko-turistički tehničar. Ja, nažalost, zbog vremenskog ograničenja vam neću moći prikazati neke radove učenika, ali ako vas zanima, možete pogledati na web stranici Gospodarske škole Varaždin, mi imamo i eTwinning kutak i tamo možete pronaći naslove svih ovih projekata i proučiti detaljno radove učenika. Pa evo, ja bih započela sa prvim eTwinning projektom. Naziv je bio Healthy Mind, Healthy Body, Safe Future. Kao što i sam naslov govori, radi se o zdravom duhu, zdravom tijelu i ja sam s učenicima započela ovaj projekt taman prije pandemije, ali nas je nažalost ulovila pandemija u sredini projekta i onda smo malo stali, nismo se snašli, ali smo nakon par mjeseci se ponovno našli s partnerima i nastavili smo ovaj projekt i uspješno smo ga priveli kraju. Neki od ciljeva ovog eTwinning projekta bili su razvoj komunikacijskih vještina učenika na engleskom jeziku, razvoj suradničkih vještina, promicanje zdravog životnog stila, bavljenje sportom, razvoj svijesti o opasnostima raznih vrsta ovisnosti. A možda najvažniji aspekt ovog projekta bio je dijeljenje iskustava kako se nositi s pandemijom i održati zdravlje tijela i duha. Ovaj projekt provodili smo sa partnerima iz Sjeverne Makedonije, Turske i Azerbajdžana i na samom početku učenici su započeli sa raznim idejama kako bi oni izradili logotip našeg projekta i ovdje možete vidjeti dva logotipa, prijedlog učenika iz Hrvatske koji prikazuju temu našeg projekta. Nakon toga smo također željeli detaljnije upoznati naše partnerske države, pa smo odabrali projektnu aktivnost izrade Kahoot kviza u kojoj svaka država trebala predstaviti svoju državu kroz nekoliko pitanja i zatim smo se na online sastanku zajedno našli i svaka država je provela svoj kviz. Mislim da je učenicima ovo bilo jako zanimljivo jer su mogli puno saznati o našim partnerskim državama. Nakon toga su učenici na forumu imali mogućnost napisati svoje mišljenje kako se nose s izazovima pandemije. Ovdje možete vidjeti da je većina učenika rekla kako su tijekom pandemije započeli s nekim novim hobijima. Kao što je sam naš naslov eTwinning projekta bio ovisnost i zdrav stil života, nakon toga su učenici na forumu Twin Space-a imali priliku napisati kojim su oni izazovima u svojoj bližoj okolini izloženi, to jest koje su najčešće vrste ovisnosti kojima su okruženi, pa možete vidjeti da je najviše njih napisalo da su najveći problemi pušenje, alkohol i ovisnost o tehnologiji. Nakon toga je svaka država izradila jednu digitalnu knjigu gdje su učenici opisali u svoj život prije i tijekom pandemije, a koristili smo digitalni alat StoryJumper i ovdje su učenici svoje priče ukrasili fotografijama.
Evo mogu reći da ovaj projekt bio jako koristan za učenike tijekom pandemije, on je ujedno bio i neka vrsta terapije za njih, jer znamo kako su se tineđeri teško nosili s pandemijom, budući da smo svi bili zatvoreni. Nama je ovaj e-twinning projekt bio jedna vrsta prozora u svijet, gdje su učenici mogli vidjeti da i ostali učenici imaju isto probleme s izazovima pandemije. Nakon toga je svaka država izradila jedan filmski scenarij. Učenici iz Hrvatske su napisali scenarij na temu pušenja i ovisnosti o pušenju, dok su turski učenici napisali filmski scenarij na temu poremećaja prehrane i ovisnosti o hrani. I nakon toga su učenici razmijenili filmske scenarije, tako da su učenici u Turskoj snimili pravi jedan video gdje su učenici glumili uloge prema našem scenariju, dok su hrvatski učenici prema turskom scenariju u digitalnom alatu Powtoon snimili jedan animirani video sa likovima i balončićima i također su to popratili svojim glasovima. Sad bi vam ukratko ispričala nešto o sljedećem projektu, a to je projekt Žuta vrpca. Budući da sam aktivno uključena u poučavanju u holokaustu, svake godine s učenicima obilježavam Dan sjećanja na žrtve holokausta 27. siječnja. I ja sam s učenicima pripremila dosta materijala, pa sam ujedno iskoristila priliku da te materijale iskoristim i priključim se e-twinning projektu. U tom projektu bilo je oko 40 škola iz Hrvatske i Srbije i svaka škola je imala priliku prikazati kako oni obilježavaju Dan sjećanja na žrtve holokausta. I meni je to bilo jako korisno da mogu vidjeti ideje svojih kolega kako su oni, koje su aktivnosti one pripremili za taj dan. Neki od ciljeva projekta su bili očuvanje uspomena na žrtve, bolje razumijevanje povijesti, prepoznavanje da je holokaust bio gubitak za civilizaciju, zatim podizanje svijesti o suvremenim oblicima rasizma, antisemitizma, ksenofobije i svim ostalim oblicima mržnje. A možda najvažniji aspekt poučavanja o holokaustu je taj da učenici uoče opasnosti raznih oblika rasizma, antisemitizma i mržnje i sami postanu odgovorni i demokratski građani. Mi smo započeli naš projekt istraživanjem lokalne židovske povijesti i tako su učenici prvo proučili lokalnu židovsku povijest Varaždina, izradili PowerPoint prezentaciju na temu židovske povijesti i kulture i također su učenici izradili Kahoot quiz prema toj prezentaciji. Nakon toga smo počeli s istraživanjem lokalne židovske kulturne baštine i učenici su snimili video o židovskom groblju u Varaždinu. Također smo u web alatu Padlet koristili materijale Yad Vashema, najvećeg memorijala holokausta u svijetu, Jeruzalem u Izraelu, i učenici su imali priliku kroz jednu posebnu aplikaciju svaki odabrati jednu žrtvu holokausta i onda su imali priliku proučiti biografiju te žrtve. I zadnja faza našeg projekta bilo je izrada digitalnih plakata u digitalnom alatu Canva. I treći e-twinning projekt koji bih vam predstavila je Best Tank Fest, to je u biti skraćeno od Best English Festival. To je bio e-twinning projekt koji je okupljao profesore engleskog jezika iz 5 zemalja. Naši partneri su bili Turska, Francuska, Italija i Slovačka. I ciljevi ovog projekta su bili razvoj jezičnih vještina engleskog jezika, korištenje tehnologije, usavršavanje digitalnih vještina i medijske pismenosti, razvoj svijesti o globalnom zatopljenju, kao i novi europski Bauhaus. Započeli smo s izradom logotipa našeg projekta i ovdje desno možete vidjeti 8 prijedloga učenika iz Hrvatske. I nakon toga smo u web alatu Mentimeter birali najbolji logotip i ovaj gore desno logotip je pobjedio.
Jedna od tema našeg projekta bila je medijska pismenost, pa su tako učenici kroz suradnički i timski rad izradili zajedničku prezentaciju gdje su naučili razlikovati dezinformacije i lažne vijesti na internetu. Također, naša druga tema je bila zaštita okoliša i podizanje razine svijesti o globalnom zatopljenju, pa su učenici u Google Forms izradili jednu anketu na temu globalnog zatopljenja. Nakon toga su svi učenici u projektu odgovorili na pitanja, a ekipa iz Hrvatske je dobila zadatak zajedno sa ekipom iz Turske da rezultate te ankete prikažu u prezentaciji. Jedna od možda najzanimljivijih aktivnosti bila je također izrada tlocrta zelene škole. Tako su učenici iz Hrvatske prikazali svoju viziju zelene škole budućnosti. Ovo je web alat Floor Planner u kojem su učenici u 2D alatu prikazali kako oni vide školu, zelenu školu budućnosti, pa možete vidjeti da su oni predvidjeli jedan eko vrt pokraj škole gdje bi se uzgajalo ekološko voće i povrće. Ta hrana bi se koristila u školskom restoranu gdje bi učenici imali priliku konzumirati i vegetarijanska i veganska jela. Zatim vidite da je tu veliki sportski teren, teretana. I svakako su učenici osmislili obnovljive izvore energije kao izvor energije u školi. I jedna od završnih faza našeg projekta bila je također i tema uravnotežena i zdrava prehrana. Ovdje možete vidjeti digitalni alat MindMeister u kojem su učenici iz različitih zemalja izrazili svoje ideje kako se uravnoteženo i zdravo hraniti. Budući da kroz e-twinning projekte razvijamo i kreativnost učenika, jedna od aktivnosti također je bila pisanje haiku poezije povodom Svjetskog dana voda, pa je svaki učenik imao prilike napisati svoju haiku pjesmu na temu vode. Sva ova tri e-twinning projekta nagrađeni su oznakom kvalitete, koja je ujedno bila i potvrda meni i učenicima našeg rada i podstrek na daljnje uključivanje u e-twinning projekte. I svakako bi potaknula sve nastavnike koji provode e-twinning projekte da se na kraju projekta prijave za oznaku kvalitete, jer nikad ne znate kad će vam one trebati. Evo, ja bih recimo rekla na svom primjeru da sam ja sve ove oznake kvalitete jako dobro iskoristila, jer sam se prošle školske godine prijavila sebe i svoje učenike na jedan europski projekt koji je bio na temu poučavanje povijesti kroz umjetnost i tražilo se 4 nastavnika iz Europske unije koji imaju iskustva u provođenju interdisciplinarnih međunarodnih projekta i ja sam kod prijave za sebe i učenike priložila ove oznake kvalitete. Imali smo sreće i bili smo pozvani da sudjelujemo u ovom prekrasnom projektu. Tako da sam e-twinning je stvarno prozor u svijet. Možete iskoristiti sve ove oznake kvalitete jer su one zaista dokaz toga da radite kvalitetne projekte. Za kraj bi naglasila prednosti projektne nastave. Mislim da su one mnogostruke. Učenici kroz provođenje e-twinning projekata prestaju biti pasivni i postaju aktivni. Oni kreiraju nove materijale, povezuju svoje informacije na nov inovativan način i uče s razumijevanjem. Također, kroz provođenje e-twinning projekata učenici razvijaju niz kompetencija koje kroz većinu nastavnih metoda i predmeta nemaju priliku razviti. Razvijaju suradničko učenje, timski rad, a i kroz provođenje e-twinning projekte ostvaruju se korelacije s drugim područjima znanosti. I kroz ova tri e-twinning projekta mogli ste primijetiti da oni ostvaraju ishode svih međupredmetnih tema. Važno je naglasiti da učenici razvijaju organizacijske, komunikacijske i digitalne kompetencije, a znanje koje stječu kroz provođenje e-twinning projekta možemo reći da je ono dugotrajno
i da su to sve vještine i navike koje su oni stekli, koje će moći primijeniti u svom svakodnevnom životu i budućem obrazovanju. Budući da dolazim iz strukovne škole, većina naših učenika se odlučuje studirati. Znači, neki od njih se zapošljavaju, ali više od 80% učenika nastavlja svoje obrazovanje i upisuju fakultete. I mislim da su ovi e-twinning projekti odlična priprema za nastavak njihovog obrazovanja. Također, kroz e-twinning projekte učenici imaju prilike usavršiti svoje digitalne kompetencije, pa kroz provođenje e-twinning projekta nastavnici imaju priliku ostvariti ishode svih domena IKT-a. Koje su prednosti za nastavnike? Učenici dobivaju mnogo koristi i benefita, ali i nastavnici. Svakako je to suradnja između učitelja, učenika, škole, roditelja i lokalne zajednice. Nastavnici imaju priliku primijeniti nove inovativne i kreativne nastavne metode, razvijaju svoje digitalne kompetencije, imaju priliku kontinuirano se stručno usavršavati kroz e-twinning mobilnosti, seminare, konferencije, a imaju priliku učiti od svojih europskih kolega i dijeliti primjere dobre prakse, kao i sudjelovati u sustavu nagrađivanja kroz oznake nacionalne i europske oznake kvalitete. Evo, ja se nadam da je ovo moje izlaganje bilo korisno, da ste svakako mogli pronaći neku ideju koju ćete iskoristiti u svojoj nastavi, pa bih vas za kraj molila samo da na ovoj poveznici ispunite kratku evaluaciju od dva pitanja. Također, možete mi se obratiti na moj mail ako vas zanimaju neke dodatne informacije u vezi e-twinning projekata. A ako želite detaljno proučiti radove učenika, možete ih potražiti na web stranici Gospodarske škole Varaždin u e-twinning kutku. Evo, to bi bilo sve od mene. Hvala na pažnji. Hvala vam puno na ovom predivnom predavanju. Sviđa mi se ona vaša krilatica e-twinning da je prozor u svijet. Jako lijepo ste evo istaknuli dobrobiti e-twinninga, što uvijek treba naglašavati. Pokazali ste nam svima kako na vrlo zanimljiv način povezati mnoštvo aktivnosti, provesti zaista tu jednu korelaciju između različitih predmeta. Vidjeli smo da kroz e-twinning provlačite zapravo široki spektar tema, ali nekako ovaj projekt Žuta vrpca ostao vrlo upečatljiv. Mene zanima kako to da ste se vi uopće uključili u e-twinning kao platformu, što vas je to potaklo na uključivanje u e-twinning? Pa ja sam 2017. godine prvi put saznala za e-twinning od svoje kolegice iz jedne osnovne škole koja mi je predložila da se javim na e-twinning mobilnost. Ja do tad ništa nisam znala ni o e-twinningu, ni o e-twinning mobilnostima i baš se održavala u Krakovu e-twinning mobilnost za strukovne škole. Tema je bilo poduzetništvo u e-twinning projektima. Ja sam se prijavila na tu e-twinning mobilnost. Zadatak je bio izraditi svoj e-twinning profil i ja sam krenula u avanturu. Bilo nas je 5 nastavnika iz Hrvatske koji smo zajedno išli u Krakov, u Poljsku i taj seminar je zaista bio prekrasan. Imali smo priliku upoznati se s e-twinningom, što je to e-twinning, kako provoditi e-twinning projekte. Naučili smo neke osnovne digitalne alate i imali smo odmah na licu mjesta priliku započeti e-twinning projekt. Pa sam ja tako započela e-twinning projekt na temu turizma i gastronomije. Zvao se Visit and Taste. I nakon toga mogu reći da sam se na neki način zarazila e-twinningom i od onda nisam prestala i mislim da od e-twinninga imaju veliku korist i moji učenici i škola i lokalna zajednica na kraju. Tako je, evo što vi kažete, avantura dovela vas je do toga da ste postali koordinator za svoju školu, tako, vi koordinirate tim u vašoj školi, pa evo ne, recite nam nešto o tome što radite kao tim. Pa budući da sam ja prva krenula s e-twinningom na svojoj školi,
počela sam se aktivno baviti e-twinningom, također sam uključila i druge kolegice sa svoje škole, pa evo mogu se pohvaliti da imamo danas veliki e-twinning tim koji ima 17 nastavnika koji se aktivno bave e-twinningom, sudjeluju u e-twinning stručnom usavršavanju. Mi smo također dobitnica oznake e-twinning škole od 2020. godine. Ove godine smo također predali zahtjev za obnovu oznake e-twinning škola i jedna od prvih faza, znači promicanja misije e-twinning škola na mojoj školi bila je to da osnujemo e-twinning tim. Mislim da je to jako važno u samom početku svake e-twinning škole i međusobno surađujemo, pomažemo si, pomažemo jedni drugima u provođenju e-twinning projekata, sudjelujemo u svim e-twinning aktivnostima, zajedno radimo na svim e-twinning aktivnostima, zajedno organiziramo e-twinning dan, također smo svi zajedno uključeni u promicanju e-twinninga na mojoj školi, pa smo prošle školske godine organizirali e-twinning dan, također smo svi aktivni u promicanju e-twinninga, pa smo tako predstavili e-twinning na vijeću učenika i vijeću roditelja. I svake godine naš e-twinning tim se polako širi. Odlično. Evo, hvala vam još jednom. Želim vam puno divnih projekata i uspjeha u daljem radu kroz e-twinning. E sada, iz Varaždina idemo u jednu čakovečku gospodarsku školu u kojoj nas čekaju ravnateljica Vesna Stunković i profesorica Nive Skocijan i Biserka Vojnović. Ravnateljica Vesna Stunković zapravo 28 godina radi u gospodarskoj školi kao nastavnik strukovnih predmeta iz područja poljoprivrede, a od siječnja 2022. godine postala je ravnateljicom. Čestitamo na tome. Od 2012. godine uključena je u provođenje Erasmus Plus i e-twinningovih projekata, od kojih su neki dobili europsku i nacionalnu oznaku kvalitete. Također je Erasmus Plus koordinator za provođenje K1 projekata u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Profesorica Nive Skocijan je zapravo strukovni učitelj, izvrstan savjetnik u podsektoru frizerstva s 29 godina radnog iskustva. Danas nam je gost predavač s ulogom strukovnog projektnog asistenta u provedbi projekta Erasmus Plus u spomenutoj školi. A nastavnica strukovnih predmeta Biserka Vojnović iz područja poljoprivrede sudjeluje u e-twinning Erasmus Plus projektima kao pratitelj učenicima, stručno se usavršava i prenosi svoja iskustva na ostale nastavnike. Evo, pripremila ste nam zanimljivo predavanje kroz koje ćete nam otvoriti vrata rada u gospodarskoj školi u Čakovcu, pa izvolite. Evo, dobro večer svima. Ja budem na početku podijelila našu prezentaciju. Dobro večer svima, lijep pozdrav iz Šibenika gdje se održavaju dani strukovnih nastavnika. Sa mnom u Šibeniku je kolegica Nive Skocijan, a pozdravljam i kolegicu Biserku Vojnović koja nam je ostala u Varaždinu. Međutim, gospodarska škola u kojoj radimo ima sjedište u Čakovcu, to je srednja strukovna škola koje imamo 4 različita obrazovna sektora, a unutar svakog sektora imamo različita trogodišnja i četverogodišnja zanimanja. Evo, danas ćemo vam ja i kolegice predstavljati na koji način koristimo e-twinning platformu, kako povezujemo e-twinning i Erasmus Plus projekte i zašto su nam važni e-twinning i Erasmus Plus projekti u našoj školi.
Znači, u školi provodimo e-twinning projekte kao i Erasmus Plus projekte. Na e-twinning samom portalu pronalazimo partnere i diseminiramo projekte. A kao srednja strukovna škola važni su nam Erasmus Plus projekti i naročito projekti. Trenutno provodimo K1 projekt pod nazivom Take Every Chance i škola je ujedno i dobila akreditaciju od 2021. do 2027. godine. Osim K1 projekata provodimo i K2 projekte, to su mala partnerstva u području općeg i strukovnog obrazovanja kao i strateška partnerstva u području strukovnog obrazovanja. Prošle školske godine ja i kolegica Vojnović provodili smo projekt pod nazivom e-twinning projekt pod nazivom Blooming Neighborhood. Partneri u projektu bili su nam Srednja hortikulturna škola iz Nizozemske i Srednja škola iz Portugala koja je dijelom gimnazija, a dijelom provodi i strukovno obrazovanje. U projektu iz naše škole sudjelovali su učenici prvog razreda zanimanja cvjećar, kojima je to bilo zapravo prvo međunarodno iskustvo, a ujedno nam je to bila i neka vrsta uvoda u fizičku mobilnost, o kojoj će vam kasnije malo više reći kolegica Biserka Vojnović. Cilj e-twinning projekta bilo je istražiti bioraznolikost u našem susjedstvu, na okućnicama, livadama, obližnjim šumama, parku, gradu. I učenici su, znači, biljke fotografirali, imenovali, opisivali, istraživali njihova svojstva, njihovu primjenu, koje biljke su ljekovite, koje možemo koristiti u kulinarstvu. Zatim su te biljke uspoređivali sa partnerima, upoznavali su nove biljne vrste, izradili su digitalni herbari. I pri tome su uz stručnu literaturu koristili i aplikacije kao što je Naturalist i PlantNet. Nakon uspješno provedenog e-twinning projekta i nakon provedene pozitivne evaluacije kod učenika i nastavnika, odlučili smo nastaviti suradnju s partnerima, ali ovaj put na Erasmus Plus projektima. Kao što sam već prije napomenula, u školi provodimo, znači, Erasmus Plus projekt pod nazivom Take Every Chance i iskoristili smo mogućnost pozivanja stručnjaka u našu školu. Naime, u našu školu pozvali smo dva nastavnika iz Nizozemske koji su održali radionice i predavanja učenicima koji su sudjelovali u e-twinning projektu Blooming Neighborhood. Tema zapravo je bila vezana za osnove krajobrazne arhitekture, a predmet pod istim nazivom uveli smo ove školske godine kao fakultativni predmet učenicima zanimanja cvjećar. Došao i jedan nastavnik iz Nizozemske na promatranje rada, job shadowing, kako bi upoznao bolje hrvatski strukovni obrazovni sustav. Škola je uključena već jedan niz godina u provođenje kampanje sadnje stabala u Republici Hrvatskoj na lokalnoj razini pod nazivom Za sadi stablo ne budi panj i isto tako iskoristili smo te smo i nastavnike iz Nizozemske uključili u sadnju stabala. Nakon toga dogovorena je daljnja suradnja za sljedeću godinu. Naime, naši učenici strukovnih zanimanja, znači, otići će na Erasmus Plus mobilnost u Nizozemsku. Za partneri iz Portugala bili smo škola domaćin na njihovom Erasmus Plus K1 projektu pod nazivom Arts and Social Economy. Naime, cilj njihovog projekta bio je stjecanje ključnih vještina
kreativnost, komunikacijske vještine, suradnja, osobna i društvena odgovornost. I ugostili smo 7 učenica i njihove 2 nastavnice u našoj školi. Učenici zanimanja cvjećar i učenici zanimanja pismoslikar zajedno sa nastavnicima održali su vrlo zanimljive radionice za učenike iz Portugala. Naravno, sa njima smo isto tako dogovorili nastavak suradnje na nekim drugim e-twinning i Erasmus Plus projektima. Evo, ja sam kao uvod ostalim kolegicama, znači, napravila jedan od primjera na koji način povezujemo e-twinning i Erasmus u našoj školi, odnosno koje se više struke koristi imamo u školi od tih projekata. Evo, zahvaljujem se i prepuštam riječ kolegici Nive Skocija. Dobro večer svima. Evo ja ću isto odmah prionut dijeljenju zaslona. Molim vas samo da mi potvrdite da li je sve u redu. Je u redu. Dobro. Eto, dobro večer svima još jedan put. Evo, ja sam isto vremenski ograničena pa ću nastojati evo adekvatno iskoristiti svoje vrijeme. Dakle, moje područje koje ću vam danas predstaviti jesu isključivo primjeri dobre prakse s orijentacijom na sudjelovanje učenika u podsektoru frizerstvo, točnije sudjelovanje učenika frizera u projektima Erasmus+. Oprostite, ne dijeli vam se ekran. Probajte. Ne dijeli se? Da, probajte još jedan. Može, evo, sekund. Evo, da li je sad u redu? Dobro je sad. Evo, hvala lijepo. Dakle, zašto je Erasmus projekti u našoj školi? Ono što svi vi znadete, dakle, da putem projekata učenici ističu, odnosno stiču međunarodna iskustva, profesionalno se razvijaju, razvijaju nova znanja i vještine, posebice u osobnim uslugama naglašavamo da je edukacija prioritet takvih projekata, posebice kvaliteta i izvrsnost u inovacijama, naravno razvitak jezične i kulturološke raznolikosti i samim time veće samopouzdanje učenika, odgovornost, samostalnost, timski rad, uvažavanje različitosti, ali i podizanje imidža ustanove. Ja volim naglasiti ne samo podizanje imidža ustanove, već i osobnosti svakog učenika ponaosob, naravno i našeg malog Međimurja iz kojeg naši učenici odlaze u različite zemlje. Sinergija Erasmus Plus i e-twinninga naravno da postoji, posebice u vidu mrežnih edukacija. E-twinning webinari svima su nam dostupni, raspoloživi su nam edukativni materijali, puno lakše pronalazimo projektne partnere, vidljivi su nam projekte nekih drugih škola, nekih drugih dionika i sudionika, a isto tako plasiramo i vidljivost osobnih projekata i naravno stalno smo kontinuirano u profesionalnom razvoju. Što se tiče prošle školske godine, u našem projektu Tech Every Chance, čiji logo eto, možete vidjeti desno na ekranu, sudjelovale su 32 učenice iz sektora osobnih usluga. Naravno, nešto više u zanimanju frizer, a nešto manje učenice u zanimanju kozmetičar. Što se tiče zemalja partnera, prethodnih godina imali smo zemlje iz Malte, Italije i prekrasnog kanarskog otočja Tenerife, dok smo se u spomenutoj školskoj godini više fokusirali na Njemačku, Makedoniju,
Portugal, Sloveniju i imamo najavljenu Italiju i projekte u, odnosno mobilnosti u Belgiji. Tako smo u Frankfurtu u Njemačkoj imali 2 učenice u zanimanju frizera, u Makedoniji u Skopju 5 učenica, u Portugalu 8, a u Sloveniji znatno više, dakle u Ljubljani i Celju po 6 učenica iz sektora frizerstva, a u Moravskim Toplicama 5 djevojaka koje su eto na dugotrajnoj mobilnosti. Nešto o tome reći ću kasnije. Mislim da je najzgodnije da vas je kroz sve ovo spomenuto provede malo kroz fotozapis. Dakle, Tenerife, upečatljiv jedno neprocjenjivo iskustvo, zemlja, odnosno prostor u kojem smo boravili sa jednim većim brojem učenica, frizerima koji i kozmetičarima. Moglo bi tu samo spomenuti da nastojimo u svim tim našim projektima nastojati i nastojimo da učenici što više u salonima u kojima su na praksi, u wellness centrima, što više praktično rade, da ih se maksimalno uključi u kontinuitet radnog procesa, a ne da se ta praktična nastava, uglavnom dvotjedna koju mi prakticiramo, svede samo na gledaj i uči. Tako da nam evo i u Tenerifima i naravno u Njemačkoj gdje smo imali 2 učenice, nastojimo za time ići da nam učenice ne rade samo neke nužne osnovne poslove oko pranja, kose i masaže vlasišta, nego u svim zemljama, u svim salonima idemo za tim da se one uključe i u kompleksnije radne operacije, dakle od kreativnih tehnika bojenja kose, kompleksnih zahtjevnih šišenja, izrade avangardnih frizura, pa čak i onih stvari iznimno srodnih u zanimanju frizer, a to je kompletni, dakle, make-up, odnosno šminka, uređenje noktiju, nadogradnja itd. Što se tiče Portugala, u Portugalu nam je boravilo veći broj učenika po pitanju frizera i kozmetičara, ali nastojimo da kad odlazimo na mobilnost da uključimo i učenice iz drugih naših sektora. Tako su nam u Portugalu boravili i učenice iz zanimanju tekstila i kože, odnosno konkretno naši učenici u zanimanju obućar. Makedonija. U Makedoniji smo boravili prošle godine, baš negdje u to vrijeme. Imali smo 6 učenica završnog razreda u zanimanju frizer i imali smo jedno iskustvo, ne u jednom standardnom, reći ću tako, frizerskom salonu, nego smo boravili u Akademiji Leontić, vlasnice Vaske Leontić, i tu smo evo kao zaključni dio, kao rezultat, odnosno diseminaciju, imali sa učenicima rad u kreaciji avangardnih frizura u skladu sa šminkom, odjećom, fotoshootingom modela i predstavljanje istih radova u njihovoj reviji, odnosno u njihovom muzeju. Slovenija nam je jako dobar partner, posebice grad Celje, gdje godinama već surađujemo sa 3 frizerska salona. To su saloni Zorana Pasarića, frizerski salon Davida Vuzema, dakle salon Fantazija, i frizerski salon našeg dragog Kristijana Peteka, svjetski poznatog frizera, takozvani KSFH Hair Atelier, dakle u Celju. Tu bi napomenula da kada surađujemo sa Slovenijom, jako blisku suradnju imamo i sa srednjom frizerskom šolom iz Ljubljane i sa šolskim centrom Celje, i idemo za tim da uvijek kada odlazimo na mobilnost da nam učenici eventualno po 2, maksimalno 3 dana borave i u frizerskim školama kako bi upoznali i sustav školovanja učenika u istim zanimanjima. Tako smo evo u Sloveniji imali prilike upoznat sustav školovanja 3+2 za zanimanje frizerski tehničar, što nas je itekako oduševilo. Kad smo već kod Slovenije i slovenskih partnera, moram napomenuti da ove godine još uvijek, odnosno od prošle, nam traje jedna dugotrajna mobilnost, ukupno trajanju od 9 mjeseci, gdje su nam učenice u zanimanju kozmetičar, u termama Vivat, u wellness centru,
Tri djevojke, već bivše naše učenice, završile su mobilnost u trajanju od 4 mjeseca, dok nam tri djevojke sad 18.4. završavaju dugotrajnu mobilnost u ukupnom trajanju od 9 mjeseci. S time da bi tu odmah naglasila da od tih triju djevojaka, dvijema djevojkama ponuđeno je i trajno zaposlenje u istim termama, odnosno u wellness centru, što nas itekako veseli. Tu bih voljela naglasiti, mislim da je iznimno bitno spomenuti, da i za učenice koje su još u tijeku školovanja, bez obzira o razredu koje pohađaju, da se kompletan fond sati praktične nastave učenicima priznaje, da se ono prenosi u cijelosti u e-dnevnik, isto kao i unos ocjena samog obrtnika, odnosno poslodavca, i točnije formativnog i sumativnog vrednovanja. Znači, tražimo od poslodavaca njihovih da nam se uz kraće bilješke isto tako vrednuju naše učenike. I pri samom kraju voljela bih najaviti da evo, u 4. mjesecu sada, konkretno 10.4. odlazimo u Italiju također sa frizerima na mobilnost u trajanju od 2 tjedna, gdje će djevojke u zanimanju frizer pohađati 2-tjednu stručnu praksu u jednom od prestižnih frizerskih salona Gorana Villera, koji je sa radošću nas prihvatio u pripremnom posjetu. Bićemo mu prva suradnja sa učenicima u provedbi Erasmus Plus projekata. To je jedan obiteljski salon sa 15 zaposlenih. Salon koji posjeduje 3 zlatna dijamanta kao prestiž i kvalitetu, predstavlja samim time kvalitetu svog posla. I moram još napomenuti da smo se evo pred 2 tjedna vratili sa jednog pripremnog posjeta u Belgiji, gdje smo boravili u školi St. Josef Petrus in Paulus u gradu Ostendeu i također dogovarali o budućoj suradnji s učenicima u zanimanju osobnih usluga. Kao kraj, kao neki zaključak s mog aspekta, voljela bih reći samo da provedba projekata Erasmus Plus za nas i nastavnike i tim koji radimo u realizaciji i za naše učenike prvenstveno predstavljaju isključivo neprocjenjiva iskustva. Veseli nas što doista partneri prepoznaju kvalitetu izobrazbe naših učenika, a samim time i učenici svojim radom, odnosom prema radu, bilježe pozivnicu za nastavak suradnje, za nova partnerstva, što nas naravno itekako veseli i sa užitkom radim sa cijelim svojim timom dalje u pripremi i provedbi projekata Erasmus Plus u cijelosti. Evo, kolegica će nastaviti, mi ćemo vam u njezinoj prezentaciji predstaviti i poveznice na rezultate, gdje o svemu što sam evo, onako brzinski prezentirala moći pogledati znatno preciznije, znatno detaljnije ukoliko vas to isto interesira. Hvala vam lijepo svima na pažnji. Prepuštam riječ kolegici Biserki Vojnović. Hvala. Hvala, ja ću također podijeliti svoj dio prezentacije. Evo i da se ja nadovežem na izlaganje ravnateljice i kolegice Kocijan. Lijepi pozdrav svima. Ja sam Biserka Vojnović, nastavnica sam strukovnih predmeta poljoprivrednih zanimanja u gospodarskoj školi i predstavit ću vam 2 primjera dobre prakse. Jedan se odnosi na stručnu praksu učenika, a drugi se odnosi na stručno usavršavanje nastavnika u sklopu Erasmus Plus projekta Take Every Chance.
Stručna praksa učenika, odnosno učenica, zanimanja cvjećar i agrotehničar, provedena je u poduzeću Ocean Orchis u Dobrovniku u Sloveniji. Radi se o poduzeću s kojim gospodarska škola već duži niz godina surađuje i koje je jedno od najvećih uzgajivača orhideja na ovim, u ovoj jugoistočnoj Europi. Znači, radi se o površinama od 4 hektara gdje poduzeće godišnje proizvede oko 2 milijuna orhideja. Cilj mobilnosti bio je poboljšati strukovna znanja i vještine u proizvodnji orhideja, steći samopouzdanje kao i samostalnost i odgovornost u radu. Tijekom stručne prakse koja je trajala 14 dana, učenice su sudjelovale u različitim aktivnostima proizvodnje orhideja i učile naravno nove vještine i znanja. Između ostalo od aktivnosti sudjelovale su u sadnji presadnica orhideja, zatim slaganju, smještaju sadnica u stakleniku, ovisno o fazi uzgoja i stupnju razvoja biljke. Zatim su tu sudjelovale i u pripremama pakiranja cvatućih orhideja za prodaju, što podrazumijeva, ne znam, pričvršćivanje stapki orhideja, zatim sortiranje biljaka prema visini. Također su pomagale, odnosno sudjelovale u slaganju, pakiranju, slaganju u transportnu ambalažu. Naročito mi je interesantno bilo vidjeti na koji način se orhideje mogu, cvjetovi orhideja mogu bojati različitim bojama i također uzgoj najskuplje orhideje, vanilije. Zatim, tijekom mobilnosti, naravno, učenice su imale stručno vodstvo od strane mentora, njihovog stručnog voditelja uzgoja, koji im je prenosio znanja, a nakon obavljene stručne prakse provedena je evaluacija i učenicima su dodijeljene potvrde o obavljenoj stručnoj praksi. Slobodno vrijeme, znači imale smo i slobodno vrijeme, uživali smo, razgledali smo kulturne, prirodne znamenitosti ovog dijela Slovenije, tako da budući da smo bili smješteni u Murskoj Soboti, prošetali smo i upoznali smo grad. Budući da smo poljoprivredna struka i cvjećarsko zanimanje, posjetili smo velikog proizvođača biljaka u Melama, Kurbus. Zatim smo prošetale Gornjom Radgonom, posjetile smo avanturistički park Vulkaniju i popele se, uživale u pogledu na Mariborskom pohorju i uživale na snijegu. Zatim drugi primjer dobre prakse je stručno usavršavanje nastavnika na temu informacijsko-komunikacijska tehnologija u mojoj učionici. I na tom usavršavanju sudjelovala sam ja i moja kolegica iz gospodarske škole. Usavršavanje je održano u Ljubljani, u Primeri, odnosno u Europskom centru za profesionalni razvoj nastavnika. Samo usavršavanje trajalo je 6 dana. Cilj stručnog usavršavanja bio je integracija informacijsko-komunikacijske tehnologije u nastavni program, u pedagošku aktivnost, a sve to da bi se poboljšalo učenje, suradnja u učionici, naravno i van učionici, budući da se provode projekti, da bi se povećala motivacija za učenje učenika, zatim suradnja, odnosno da bi se povećala motivacija i kreativno razmišljanje učenika, da bi učenici stekli neovisnost i lakše na kraju krajeva svladali gradivo. Tijekom 6 dana učili su se razni digitalni alati, kao što su GIF makeri, zatim QR kodovi, Mentimetri, Padleti, telegrafi,
Kudo Box, Plickers i tako dalje. Znači cijeli niz alata koji se koristi za digitalno pripovijedanje, provjeru znanja i suradnju. Naravno, učenje različitih alata provedeno je interaktivno i to na vlastitim primjerima samih polaznika, budući da su tu bili nastavnici iz različitih područja, pa je onda bilo zanimljivih radova. Zatim također u slobodno vrijeme, budući da se stručno usavršavanje odvijalo u Ljubljani, uživali smo u lijepom vremenu, šetali i razgledavali grad, a također smo bili i posjetili Bledsko jezero. Naravno, što je i najbitnije cijelog tog usavršavanja, istaknula bi diseminaciju. Naime, nakon što smo se vratile, kolegica i ja, održale smo radionicu na temu digitalne kompetencije, odnosno alati, i zadovoljne smo stvarno, odaziv je bio veliki, bilo je puno zainteresiranih kolega. Svo to stečeno znanje oni će moći naravno primijeniti u radu s učenicima u svom razredu, a također i na projektima, naročito za suradnju na e-twinning projektima. Na taj način moći će povećati, podići kvalitetu svoga rada, jer znamo da tradicionalna nastava više ne može se više nositi sa zahtjevima modernog društva i da je učenicima prirodno koristiti tehnologiju. Tako da i mi nastavnici moramo dati sve od sebe i potruditi se da im olakšamo učenje, odnosno svladavanje gradiva. Više o informacija o svim tim provedenim projektima, odnosno o našim aktivnostima, možete pročitati na slajdu gdje se nalaze poveznice na sve te naše rezultate. I nadam se da sam bila dovoljno jasna i u kratkim crtama prikazala naš rad. Hvala vam. Hvala vama prije svega svima trima jer ste pokazali predivne aktivnosti koje radite i imate predivna zanimanja i samim time su i aktivnosti i te mobilnosti izrazito interesantne. A Erasmus vam je dao, on je toliko moćan alat kojim ste vi zapravo toliko puno napravili i za djecu, ali i za školu. A naravno je jako lijepo da ste pokazali da niste zaboravili na nastavnike, da i nastavnici se moraju kontinuirano unapređivati svoje vještine, jer moramo pratiti naše učenike koji će nas nekako nakon. Ono što je definitivno, da se vratimo malo i na e-twinning, e-twinning nam je nekako postao alat kojim Erasmus dobiva neku novu dimenziju kojim mu dajemo na kvaliteti. Znam da ste radili jedan prekrasan e-twinning vezan uz pomoćno zanimanje, ako se ne varam. Možda par rečenica o njemu. Radili smo projekt pomoćna zanimanja. Povezali smo s učenicima osnovne škole. Budući da su sam projekt nije bio toliko kompliciran, znači više prilagođen učenicima s teškoćama i učenicima nižih razreda osnovne škole. Naime, radilo se o izradi različitih ukrasa koji su se odnosili na pojedine, na primjer, ukrasi su bili, radili smo prvo za Božić, odnosno Novu godinu, zatim smo i vezali smo to uz stručnu praksu, odnosno praktičan rad u školi, zatim smo radili ukrase za Valentinovo i na kraju smo radili ukrase za Uskrs. Znači tu smo, djeca su prvo izradila ukrase i nakon toga smo dijelili fotografije, odnosno različite filmiće, s osnovnom školom, znači učenicima osnovnim, a oni su zatim
na temelju naših radova izradili fotoalbum i knjigu u kojoj su objavljeni svi ti radovi. Tako da jedno zgodno iskustvo, djeca su uživala, stvarno oni, drago mi je da svaki puta nakon projekta, da li je to e-twinning projekt ili je Erasmus Plus projekt, oni svaki put znaju pitati kada ćemo nastaviti, kada ćemo opet nešto raditi, kada ćemo se vratiti. Evo, hvala vam što ste to podijelili, jer vjerujem da uvijek nas zanima kako e-twinning prilagoditi djeci s teškoćama, što je nekako uvijek veliki upitnik nam je na nama, i razmišljam uvijek jesmo li dovoljno dobri u tome, jesmo li dovoljno kvalitetno nešto odradili. Vi ste rekli da ste e-twinning koristili za pronalazak partnera, da koristite za diseminaciju. Diseminacija je svakako jedan od važnih elemenata i koraka u provedbi bilo kojeg projekta, bilo e-twinninga, bilo Erasmusa. S obzirom da imate tako dobre aktivnosti, kako u lokalnoj zajednici radite diseminaciju recimo tih mobilnosti? Radite možda neke revije ili nekakve demonstracije, frizura ili nešto možda za dane otvorenih vrata ili slično? Ja ću zamoliti kolegicu Kocijan, enoga, ona je tu zbog frizerske struke, da ona objasni revije frizura kojih je bilo stvarno već i puno u našoj školi. Pa evo da, imamo stvarno tu jako puno inspirativnih i kreativnih sadržaja. Odmah ću se nadovezati, dakle, spominjala sam rad, odnosno praktičnu nastavu u Makedoniji u Frizerskoj akademiji Leontić, gdje smo čak bili onako iznenađeni, gdje su nam dali onak slobodne ruke da se mi za kraj predstavimo njima. Dakle, da ne prezentiramo viđeno u sklopu mobilnosti, nego da jednostavno pokušamo mi predočiti neke svoje stvari. Dakle, naš odnos prema toj struci na tematiku avangarde. Dakle, nešto nenosivo, nesvakodnevno, znači ono što se radi za film, za televiziju, recimo primjerice za kazalište. Tako da smo tu evo, imali prilike i učenici nam to uživaju. Često nas pitaju na edukacijama da li takve stvari nenosivog tipa, avangardnog primjerice, nudimo svim učenicima ili samo onima koji su itekako zainteresirani, posebni, pokazuju veći interes za struku. Nudimo svima, jer tek onda kada ponudite takve stvari, vidite da vas učenici iznenade i ne znate niti da u njima čuči nekakva doza kreativnosti po pitanju nekakvih skica, šema i sl. Evo, i samo, možda samo da još najavim, evo 5.5. obilježavamo u školi jednu nama veliku obljetnicu, 29 godina postojanja škole i surađujemo gotovo svi sektori unutar jedne zajedničke revije gdje će nam tema biti zeleno, odnosno tematika recikliranja i već smo u pravoj fazi izrade haljina, pripreme šminke i upravo takvih frizura. Naravno, cijeli tim škole, svi sektori surađujemo i mislim da imamo fine rezultate, upečatljive, što nas veseli. Eto, pozivamo mi i naše sudionike da dođu. I da tako, dobro došli ste svi. Umeđimo je uvijek. Hvala vam lijepo. Evo i kolegici i vašoj ravnateljici Vesni, ja vam želim uspješne radne dane u Šibeniku. Donesite svi zajedno nama neke novosti vezane za strukovno obrazovanje, ali nemojte se zaboraviti malo i odmoriti i opustiti i podružiti. Hvala svima na sudjelovanju. Mislim da možete biti jako ponosni na svoj tim i na sve ono što radite kao škola, jer stvarno ste primjer dobre prakse svima nama, svim školama. I nadam se da ćemo na stranicama moći naći još lijepih informacija. Evo, ja ne bih više pitala, svi oni koji su u Šibeniku vjerojatno čekaju večeru ili zajedničko nekako druženje. Ono što bi svakako vas pozvala da odgovorite na evaluaciju koju smo podijelili, Ana je podijelila u četu i evaluaciju naših kolegica, ali i
evaluaciju službenu cijelog webinara. I Ana ima samo jednu informaciju vezanu za sutrašnji dan. Pa evo, hvala zaista svim predavačima. Vidjeli smo kako dvije gospodarske škole potiču učenike da zavole svoje zanimanje kroz e-twinning i kroz Erasmus Plus suradnju. Danas smo dakle naglasak webinara stavili na struku, a sutra ćemo pričati o uključivanju, jednakim mogućnostima i raznolikosti kroz e-twinning, pa vas pozivamo da budete s nama sutra u 19 sati. A do tada vas evo sve lijepo pozivamo i zahvaljujemo na vašoj pažnji i na vašem dolasku na webinar. Još jednom se zahvaljujemo sudionicima, a i našim gošćama na predivnim prezentacijama. Hvala lijepa i ugodna večer. Hvala svima, lijepi pozdrav. Hvala, laku noć.